Dakle, ovako, moja najdraža priča kad sam bila mala, bila je češka bajka koja se zove o milijunašu koji je ukrao suncu. Pa im se ću ispovijediti vama, možda čak neću do kraja, ali bih željela da je pročitate sami. Dakle, živio je jedan jako, jako bogati čovjek, milijunaš. On imao sve. Nema što nije imao. Imao je veliku kuću, imao je puno automobila, imao je puno prijatelja koji vjerojatno nisu bili pravi prijatelji. Ali nije imao jedno, ono nešto najvažnije, a to je bilo zdravlje. Dakle, milijunaš je ispod odijela skupoga kojeg je nosio, imao tijelo prepuno velikih crvenih prištera. Jako se toga grozio, nikad se nije skidao, nikada nije išao na kupanje, imao je ogromni bazen u dvorištu. Nosio je uvijek dolčevite, visoke kragne, nosio je plašteve, samo da sakrije to. Prišteri se nisu nalazili srećom jedino po njegovom licu i po rukama. Sve drugo bilo je prikriveno prišterima. I naš je milijunaš zbog toga prvo bio jako žalostan. Onda je postao jako strašno ljut zbog toga. I onda je pozivao liječnike da mu nađu lijeka toj bolici. Ali niti jedan liječnik iz njegovog velikog dvorca nije izašao živ. Dao je sve umrti. Istina, on bi njihovim obiteljima onda platio, djeci bi platio školovanje, kupio bi im automobile, kupio bi mi čak i velike kuće, ali uzalud sve. Više nisu imali tatu ili supruga. I tako je naš milijunaš jednog dana odlučio iz sasvim druge zemlje dovesti jednog liječnika, rekao mu je da će ga nakon što ga vidi morati ubiti, on je želio da Bože sačuva neku priču o njegovoj bolesti. I kada ga je milijunaš koji je bio jako sretan što je konačno našao dobrog i pravog liječnika, pozvao u svoju sobu, ovako je skinuo kućni ogrtač, a ono što je liječnik vidio zaprepastio ga. Liječnik se nije mogao suzdržati, već je rekao, kada je ugledao milijunaševo tijelo. Milijunaš je bio ljutit na njega i još jednom mu ponovio kako će ga, nažalost, smrti ubiti poslovnika. I tada je liječnik dobio odluku. Imam rješenje za vašu bolest. Za uvijek ćete se spasiti. Važno je da izložite tijelo suncu. Na to je milijunaš rekao, pa to sam već radio na terasi svoje kuće gdje me nitko ne vidi. Ne, tako rekao je liječnik. Morate sunce dovesti sebi. Morate ga spremiti u neku veliku halu i stati direktno uz sunce. I onda ćete se riješiti svih tih groznih. Hvala. A onda je dao liječnika, jeli, kao što smo već rekli, ubiti. I onda je počela akcija skidanja sunca s neba. Danima je trajala kampanja u kojoj je milijunaš objašnjavao ljudima kako je sunce štetno, kako ga treba ukloniti. Prolazili su avioni koji su za sobom vukli velike natpise. Sunce je vaš neprijatelj. Sunce treba ukloniti. A u isto vrijeme krenuo je milijunaš raditi velike konstrukcije kao velike skele. Sve visoko, visoko do neba kojima će se popeti sve do sunca, a onda sunce uhvatiti. I vjerovali ili ne, trajalo je to neko vrijeme, ali uspjela. Napravio je na zemlji veliku halu u kojoj su strojevi dovukli sunce i smjestili ga u nju. Milijunaš je bio presretan. Obukao je svoje kućno odijelo i krenuo u halu koje je sunce sjalo i pržilo. Za to vrijeme na zemlji bio je mrak. Ljudi su tumarali po mraku, ali milijunaš je dao napraviti puno električnih sijalica da se ljudi ne brine. A onda je otvorio vrata i mjesto ga je sjaj sunca. I kao što sam obećala, nećemo vam